opet s vama. Televizija Sve čak pripremila je za vas popodnevne vijesti. Krenimo redom. Županijska smotra najboljih informatičara u našoj školi. Projektni dan vatrenih matuljaca. Svi smo bili vatrogasci. Pjesmom do Zagreba. Na natječaju Europa u školi ponovno odlični. S pjesmom Svi smo mi djeca Europe zasluženo osvojili prvo mjesto. Veliki uspjesi na državnim natjecanjima. Parliamo italiano, reći će nam Mario Paškota. A kako je Ivona Brajić rješavala kemijske jednadžbe, čućete iz priloga. Debatiramo po maturi, škola domaćin debatnog turnira. Koliko su pokusi na životinjama opravdani, reći će nam naši debatanti. Uspješni na Novigradskom proljeću. Katarina i Nina sudjelovale su na smotri darovitih učenika iz cijele Hrvatske. Na Novigradskom proljeću. Bravo, cure. Vijesti iz školske knjižnice. I mi smo tragali za najstarijim hlapićem. Vidjet ćete tko ga je donio. I za kraj proslava dana škole. Nakon kratke najave krećemo s vijestima. Naša škola 20. veljače bila je domaćin županijskog natjecanja u informatici za učenike 24 osnovne škole Primorsko-goranske županije, na kojem je svoje znanje pokazalo 90 nadarenih informatičara. Iz osnovne škole dr. Andrija Mohorovičić najuspješniji su bili Petar Zec, 8. B razred, osvojeno drugo mjesto u kategoriji Basic Pascal. Nina Matulja, 8. razred, osvojeno treće mjesto u kategoriji Osnove informatike. Ekipa Hex Broser, Gabriel Đorđević, Giuliano Starčić, Edi Ilić, 8. B, u kategoriji Razvoj softvera. Čestitamo najboljim informatičarima. Vjerojatno ste čuli da smo projektni dan ove godine posvetili vatri. Mlađi razredi posjetili su vatrogasce u Opatiji i Rijeci, te puno naučili kako se ponašati u slučaju požara. I područne škole sudjelovale su u projektnome danu. Stariji razredi započeli su unaprijed isplanirane aktivnosti u 8.30 kada su svi učenici otišli na gornje igralište, gdje su ih dočekali vatrogasci. Pokazali su im na koji način gase vatru, te kako se zaštititi od nje. Po povratku u školu započeli su rad u radionicama. Bilo je ukupno 11 radionica u kojima su učenici obrađivali različite teme. Učenici su imali 2 sata kako bi prikupili materijale i pripremili izlaganje za ostale učenike, koje se održalo u dvorani. Svoje teme izlagali su na različite načine. Glumom, pjesmom, izlaganjem na engleskom ili talijanskom jeziku, slikama i sl. Zaključak je sviju. Odlično smo se zabavili, a i puno naučili. Na natječaju Europa u školi već drugi put kvaliteta pjesme prepoznata je na razini tog državnog natjecanja. Ove školske godine natječaj Europa u školi imao je aktualnu temu. 2013. Europska godina građana. Pjesma naše škole Svi smo mi djeca Europe osvojila je prvo mjesto na državnoj razini. Pjesma je nastala u glazbenoj radionici pod mentorstvom profesorice Ivane Herman. Aranžman potpisao Mauro Stari. Učenici izvođači su Melani Ujčić, Karla Pupis, Melisa Ahmetović, Davor Kusturin, Niko Vagarić, Tara Mamula i Natalija Spinčić. Čestitamo na uspjehu i poslušajmo pobjedničku pjesmu. Naše ruke male složne su u ovom brzom svijetu.
Naši učenici i ove godine odlični na školskim županijskim natjecanjima, a do državne razine stigli su učenik Mario Paškoto iz 8. i Ivona Brajdić iz 7. B. Učenik Mario Paškoto, nakon ostvarenog 2. mjesta na županijskom natjecanju iz talijanskog jezika, pozvan je i na državno natjecanje romanskih jezika. Mario je osvojio 6. mjesto na državnom natjecanju iz talijanskog jezika, koje se od 14. do 16. travnja održalo u Čakovcu. S Marijom je bila i njegova mentorica, profesorica Adriana Belasić. Iz razgovora smo doznali da je Mariju u Čakovcu bilo odlično i da će natjecanje pamtiti cijeli život. Brava za Mariju! Učenica Ivona Brajdić iz 7. B razreda u pratnji profesorice Dunje Marinčević pozvana je na državnu smotru u Zadru na natjecanje iz Kenije. Osvojila je izvrsno 15. mjesto u velikoj konkurenciji. Čestitam, tko zna, zna. U petak 17. svibnja u našoj školi održan je 2. debatni turnir. Debatiramo full matur. Na turniru smo ugostili 16 ekipa učenika 5. i 6. razreda osnovnih škola iz Istre, grada Rijeke i Primorsko-goranske županije. Teza o kojoj se na turniru raspravljalo bila je pokusi na životinjama su opravdani. Naši učenici postigli su izuzetne rezultate. Ekipa Matulji 1, Danijela Marjanović, Maja Simčić i Matea Marjanović, učenice 5. C razreda, pobjedama u sva 3 kola osvojile su izvrsno 2. mjesto. Ekipa Matulji 2 u sastavu Tea Augustinović, Lea Subotić, učenice 6. C razreda i Mario Jurada, 5. A razred, osvojili su visoko 6. mjesto. Učenice naše škole Katarina Ovagaja 8. A i Nina Matulja 8. C uspješno su se predstavile na Novigradskom proljeću. Smotri darovitih učenika iz cijele Hrvatske. Tema Novigradskog proljeća bila je ključ. Katarina je pohađala lutkarsku radionicu, a njezinu kreativnost i maštovitost možete vidjeti po Grki, Patuljku, lutku iz Katarinine mašte. Nina je sudjelovala u scenskoj radionici u kojoj je učila tehnike glume, a sve naučeno pokazala je u zajedničkoj predstavi Završna noć na zatvaranju Novigradskog proljeća. Bravo, cura! Zanimljivosti iz naše knjižnice. Povodom 100. godišnjice 1. objavljenog romana Čudnovate zgode Šegrta Hlapića, Gradska knjižnica Rijeka organizirala je akciju u potragu za najstarijim Hlapićem u gradu. Toj se akciji priključila i naša školska knjižnica. Zabiljili smo na svoje police u ormare i pronašli svog najstarijeg Hlapića. Donio ga je učenik Dino Anđelković, izdanje iz 1957. Za uspomenu ga je knjižničarka slikala na prigodnoj izložbi u školskoj knjižnici. Od ostalih vijesti iz knjižnice izdvajamo Cvet, ponovno predložen za najvišu državnu razinu, kao i novinarski rad Maura Jošića, učenika 5. B. razreda. Zahvaljujemo malim i velikim novinarima, svima koji su surađivali na listu. Vijesti završavamo veselim izvješćem s proslave Dana škole. I ove godine učenici i učitelji potrudili su se da Dan škole bude odlično organiziran. Učeničke radionice i sportska takmičenja započela su već u 9. jutro, a sve je kulminiralo završnom priredbom u hangaru u 18. sati. Glumom, plesom i pjesmom raspjevanom maturci razveselili su goste i uzvanike. Dan škole tradicionalno završava podjelom Oskara najuspješnijim učenicima. Dragi gledatelji, pred vama je dugo toplo ljeto. Odmorite se, uživajte u kupanju i sunčanju i vidimo se na jesen. Do ponovnih vijesti, srdačan pozdrav!